Jeste li ikada poželjeli biti superheroj, prošetati magičnom šumom, voziti se bez ograničenja ili otputovati u London 19. stoljeća? Sve to moguće je u svijetu video igara koje nam osim razonode pružaju i neka nova iskustva. I zašto voliš igre? Što su video igre za mene moj drugi život. Što mi pružaju svijet kakav nije u stvarnosti, pun mašte, fantazije i osim toga pruža mi, služi mi kao ispušni ventil. Jer ti znaš da su pande ugrožene, šta radiš? Većina gamera poput Tomislava vole igrati u svoja četiri zida, no ima i onih koji uživaju u igrama zajedno. Mati Čelar s prijateljima osmislio je ideju kojom će igranje zbližiti ljude uživo, održavajući gamerske turnire u Tekkenu i Dragon Ball Z-u po zagrebačkim kafićima. Kako zapravo nema puno takvih događaja fokusiranih primarno na ovaj žanr igara u Zagrebu, a niti u Hrvatskoj. Tu i tamo se nešto pojavi, ali ne na konsistentnoj bazi, pa smo se organizirali i počeli nešto od početka sami raditi. Znamo imati neke onakve evente gdje se samo ljudi dođu i druže, to, ali primarni cilj je uvijek da se ljudi okupe, upoznaju i da se cijela zajednica zapravo širi u tom nekom prijateljskom aspektu. A dok ih neki igraju, postoje oni koji te svijetove stvaraju. Ovaj studio za razvoj igara svoje početke u industriji napravio je sa serijom interaktivnih stripova. Danas se bave i izradom arkadnih kabineta te akcijskih retro igara i narativnih avantura. Suosnivač GameChaka, Igor Kolar, kaže kako sve kreće od ideje za igru, a onda tek počinje pravi posao. Prvi je korak odlučiti kako će se igra igrati. Će se ona igrati sa mišom, da li će se igrati sa tastaturom, da li će biti u 2D-u ili 3D-u, ovisno na naravno vremenu i novcu. Da li će se igrati kao, ne znam, iz prvog lica ili iz trećeg lica, da li će biti u realnom vremenu, da li će biti na poteze i takve nekakve stvari. Programeri naprave da to što smo opisali mehanički na papiru se može zapravo odigrati. Dizajneri i umjetnici naprave asete koje onda koristimo za znači nekakve da li su to modeli, da li su to sličice, da li su to skenovi, na primjer, za interaktivne stripove koje onda iskorištavamo za grafiku za tu igru i to onda zapravo nekako pomirimo zajedno ono, na kompjuteru. Jedna od GameChakovih narativnih igara, Trip the Arc Fantastic, stvorena je u suradnji s animatorima hrvatskog filmskog studija Jadran Film. Za izradu Trip the Arc Fantastic jako puno je rađeno rukom, doslice. Ono, tražili smo da čim više toga bude. Naravno, dosta toga rađaju na kompjuteru, ali to je dalje tradicionalna animacija gdje se ono frame po frame, sličicu po sličicu se crta zapravo ona animacija i to onda da taj nekakav osjećaj fluidnog kretanja i puno prirodnijeg zapravo nego neke digitalne metode. GameChak je samo jedan od mnogih studija za izradu video igara u Hrvatskoj. Gaming industrija masovno je usponu posljednjih nekoliko godina na svjetskoj, ali i domaćoj razini. Pojava novog tržišta video igara otvara i nova radna mjesta, a u Hrvatskoj je pokrenut projekt Edufor Games, prvi sveučilišni studij koji će obrazovati ljude za razvoj video igara. Industrija video igara u Hrvatskoj je jako dobro razvijena. Mi smo za tako mali broj stanovnika užasno puno dobrih timova i užasno puno popularnih igara koje su prodane milijonske primjere. Studij koji bi se bavio samo tim bi bio jako, jako dobro jer bi ljudi bili pripremljeniji za ono što ih očekuje u industriji. Video igre imaju puno sličnosti s tradicionalnim oblicima umjetnosti. One zahtijevaju promišljen scenarij i glazbu, ilustratora ili 3D umjetnika koji stvara sliku, te producenta koji brine o tome kako sve to spojiti. U sve to, u većini svijeta, video igre još uvijek nisu priznate kao umjetnost. Ta cijela komunikacija između dva svijeta, umjetničkog i inženjerskog, je dosta specifična. Tako da svakako se slažem da video igre jesu umjetnost, imaju potencijal da budu umjetnost. Jako puno pričanja priča. Kako uvući nekoga u taj svijet i to je samo drugčiji medij. U filmu vi ste nekakav stacionaran samo promatrač, a u igri ste akter u nekom virtualnom svijetu. Postoje igre sa širokim pričama, puno šireg nekakvog spektra nego nekakvi filmovi, čak i nekad ovoga i serije koje su, ok, imaju puno više vremena za razviti, ali ako igra ima nekakvih 30 sati nekakve priče, to je očito onak, ima puno više prostora za razvoj likova, za povezivanje igrača sa tim likovima i za razvoj nekakve priče nego prosječan film. Ako pretpostavimo da je umjetnost kompleksna i subjektivna, onda definitivno i video igre imaju svoje mjesto u tom svijetu. Video igre su super, probajte ih i vi. Zašto? I veliki i mali.